Dobar dan svima, lijep pozdrav i dobrodošli na YouTube kanal Veliki dioničar. Danas pričamo o riziku u financijskom, ekonomskom i pravnom smislu, te ću vam pojasniti što točno predstavlja rizik, kako se može sve podijeliti rizik, te na koji način možemo umanjiti ili izbjeći rizik. Prije nego što počnemo s analizom ove teme, pretplatite se na moj YouTube kanal, te mi tako dajte podršku za daljnjim snimanjem videa. I provjerite svakako moj Patreon account gdje detaljnije pričam i pišem o svijetu dionica, o pojedinim dionicama, prilikama na tržištu, te općenito gdje možete provjeriti moje prodaje i kupovine dionica, te gdje možete provjeriti koje ja sve dionice posjedujem. Link ću vam ostaviti u opisu ovoga videa. Rizik je karakterističan svakoj ulagačkoj aktivnosti te se nalazi nasuprot strane od nagrade. Općenito gledano, što je rizičnije ulaganje, veća je nagrada, ali naravno uz uvjet da i to uspije. Rizikom se može upravljati, ali ga je potrebno i prethodno točno identificirati. Što se tiče rizika, u svakodnevnim situacijama smo izloženi njime, nekada više, nekada manje. Što se tiče s financijske strane, rizik se može podijeliti na više vrsta, na primjer likvidni rizik gdje možete, odnosno gdje preuzimate odgovornost za pretvaranje određene imovine u likvidnost, odnosno u novac, kao na primjer što je nekretnina ili možda čak neke dionice ili drugi vrijednosni papiri. Nakon toga imamo i rizik kamatnih stopa, odnosno činjenicu da u slučaju promjene određenih kamatnih stopa utječe znatno na iznos novca koji zarađujete od ulaganja poput onoga na primjer u obveznice. Isto tako postoji i financijski rizik koji se tiče dionica. Da li će se takav rizik, odnosno ulaganje u takve dionice isplatiti, da li ćete moći zaraditi koju količinu novca ili ćete izgubiti novac koji ste uložili. Ukratko rečeno, rizik predstavlja opasnost da izgubite svu ili djelomičnu imovinu koju ste uložili. Prije svega moramo shvatiti da je moguće kontrolirati rizik. Ukoliko smo proučili određenu korporaciju ili ulaganje s ekonomske i pravne strane, možemo vidjeti njihove prednosti i mane, te svaka investicija sa sobom nosi određeni stupanj i drugačiji stupanj rizika. Kao što sam već i spomenuo, što je veći rizik, naravno veća je vaša nagrada. Ukoliko uzmemo za primjer određenu pojedinačnu investiciju, odnosno pojedinu dionicu, ukoliko i ona skoči znatno, vi ćete ostvariti veći profit. Za razliku od toga, ukoliko uložite novac u ETF-ove gdje je diverzificirana vaša ulagačka imovina, ukoliko jedna korporacija, odnosno dionica poraste, neće cijeli ETF porasti za toliku cijenu. Ali isto tako neće se ni desiti značajniji pad ukoliko jedna investicija podbaci. Na ovome grafu upravo možemo vidjeti to o čemu sam pričao. Odnosno omjer vašega rizika kojeg ste spremni prihvatiti i s time nagradu koju možete dobiti. Naravno, što je rizik veći, veća je vaša nagrada, odnosno vjerojatno i samim time je manja šansa da će se ostvariti taj vaši pothvat. Osnovna, ali isto tako najefektivnija strategija za smanjivanje rizika je diverzifikacija. Što se tiče diverzifikacije vaših ulagačkih instrumenata i dionica, prije svega smatrate da ulažete u ETF-ove, više različitih dionica, čak i novca da imate sa strane. Ukoliko ulažete u različite grane industrije, također stvarate i širi diverzificirani portfolio. Morate pripaziti da niste izloženi samo jednoj industrijskoj grani, ukoliko dođe do krize ili pada, da ste zaštićeni i da imate određene druge zanimljive korporacije. Isto tako ne morate i samo ulagati u blue chip stocks. Možete ulagati i druge manje poznate korporacije, ali bitno je da su vaša sredstva raspoređena sigurno. Rizik možemo podijeliti na visokorizične investicije i niskorizične investicije. Visokorizična ulaganja su ona gdje postoji velika šansa i vjerojatnost da ćete izgubiti većinu vašeg novca te da ćete podbaciti na tržištu investicija. Isto tako, kod visokorizičnih investicija važno je dobro proučiti fundamente te ne ulaziti u takve investicije ukoliko niste sigurni. U prirodi je svakog čovjeka ugrađena svijest o riziku i prinosu, odnosno koristi ili nagradi na određena ulaganja. Kod većine ljudi znači da su svjesni preuzimanja i većeg rizika da samim time očekuju ostvarivanje većih koristi. Često se zaboravlja ona stara izreka, tko ne riskira, taj ne profitira. Pišite mi u komentarima da li i vi volite visokorizična investiranja ili ipak pucate na sigurnije i držite se niskorizičnih investicija. Svakako, pretplatite se na ovaj kanal, lajkajte ovaj video i provjerite Patreon zajednicu za detaljnije investicije i upute vezane za moje kupovine.
Lijep pozdrav i sretna ulaganja!